Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Pratite emisiju In Familia Dei. Već smo u prvoj emisiji objasnili koja je bila naša misao vodilja na početku emitiranja ove emisije, pokazati tu Božju prisutnost u obitelji. S obzirom da smo u prvoj emisiji imali bračni par šestero djece, jednog anđela na nebu, onda su već brojni pomisli o ovoj emisiji o brojnim obiteljima. Nije samo emisija o brojnim obiteljima, već je emisija koja će se truditi pokrivati svu obiteljsku tematiku, evo koliko to budemo uspijevali, ali da kako u središtu svake obitelji je Bog i trudit ćemo se pronalaziti goste, ljude koji uistinu mu daju prostora u svojoj obitelji. Jedan od takvih bračnih parova i takva obitelj je obitelj Tatarović. Drago mi je pozdraviti u studiju Kristinu i Antu Tatarović. Lijep pozdrav i dobrodošli. Hvala. Hvala na pozivu i eto, svim gledateljima također želimo dobar dan. Evo, nekako se slučajno, iako kod Boga nema slučajnosti, potrefilo da ste i vi bračni par koji ima šestero djece, tri djevojčice i tri sina. Evo, djelujete vrlo mladoliko. Jesu li djeca, možemo evo reći njihovu dob, samo da naši gledatelji dobe dojam, jesu li dolazili jedno za drugom i koja je otprilike dobra razlika između njih? Tri su djevojčice, tri dječaka. Tako je. Evo, Ante i ja smo 12 godina u braku i blagoslovljeni smo zapravo sa šestero dobre djece. Znači, naša najstarija čer je 12 godina, Lucija. Zatim su slijedila tri dečka, Filip, Marko i Ivan, u dobi od 10, 9 i 6 godina. I onda dvije curice, Ana i Klara. Ana ima 4 godine, a Klara godinu dana. Ante, jeste li imali nekad one želje kao kad budem jednog dana imao djecu, želim imati sinove, najprije sinove pa onda kćeri, ili najprije kćeri ili samo kćeri, samo sinove? Baš super. Ma ne, nije bilo tu nikakvih projekcija. Dobro, projekcija je bila samo možda nakon kad je supruga ostala trudna sa petim djetetom. Nakon, znači, prvo je cura, pa tri dečka, onda sam stvarno priželjkivao curu i molio sam Bogu curu. Nekako su tri dečka, dosta su ono živi, što bi se reklo, narodni. Tako da, poslije su došle još dvije cure, tako da sam stvarno onako baš lijepo nekako tri. A dobro, i Lucija ima društvo, je li tako? Naravno, društvo im ne fali. Tako da, ali kažem, što se tiče samog broja djece i općenito, to doista nisam imao nikakve projekcije, evo, kao i ovaj par što je bio u prvoj emisiji. Znači, radi se isključivo o jednom Božjem zahvatu u naš život na koji nismo mogli ostati imuni. Tako da, došla je ta otvorena životu, dakle, jedan dar. Da sad ne bi ispalo da smo mi neki super ljudi, super roditelji, eto, netko nema hrabrost ići na dijete više, a mi imamo. Ne radi se o tome, nego evo, jednostavno, u svom životu smo i supruga i ja susreli Boga, odnosno Bog je našao nas i na jedan način je naša otvorenost životu je kao jedan odgovor na tu Božju ljubav. Iako, kažem, nikad nije bilo lako, svako dijete i je bila jedna uvijek borba. Govorit ćemo i o tome. Vi ste spomenuli projekcije. Ja sam imala projekciju. Ja kao mlada djevojka, ja sam uvijek zamišljala da ću imati, ne znam, dvoje djece. Samo se nisam mogla odlučiti jer bih htjela da su to blizanci, muško, žensko i tako dalje. Tako da ja jesam kao djevojka, mogu reći da sam onako mislila imat ću dvoje djece, imat ću ovo, imat ću ono i tako dalje. Možda kako i većina mladih danas i razmišlja. I tako ovo što je Ante rekao, znači nikad nije stvar u našem planu da smo planirali. Često nas i pitaju kad vide da sam ja ponovo trudna ili nešto, kao je li planirano. To je prvo pitanje, kao je li bilo planirano. I onda ne znaš što da odgovoriš. Ono, nikad nisi sjeo i rekao, Ante, ne znam, Kristina, evo sad je vrijeme za drugo dijete ili za sljedeće dijete. Nego jednostavno, ono, mi smo zapravo, kako smo u crkvi, kako smo zapravo neprestano u tom odnosu sa Bogom. I kroz sakramente, kroz euharistiju, kroz molitvu i tako dalje. Uđeš u taj jedan odnos sa Bogom kad ti zapravo pitaš i Boga kao što je tvoja volja za moj život. Jer ja sam od uvijek imala projekcije i planove za svoj život kako bi on trebao izgledati da bi ja bila sretna. Međutim, ono što sam ja iskusila, da ja u svojim planovima, nekakvim koji sam imala i koje na kraju kraja uvijek iznova imam, da ne mogu biti toliko sretna i u toj mjeri toliko zadovoljna kao s onim što mi Bog daje. Tako da ja nikad nisam zamišljala da ću imati šestero djece,
puno manje, jer moji planovi su uvijek siromašni, oskudni, zapravo u odnosu na ono što je Bog za mene zamislio. Ali ste imali oboje povjerenje. I ovo što je Ante rekao, da se ne osjećate bolji od drugih, da ste bili hrabri i tako dalje. Sasvim sigurno, uz možda i negativne komentare s kojima se susrećete, o kojima ćemo možda malo kasnije, vam žene možda prilaze i govore, ma svaka vam čast kad vide toliko mališana i sad već i starije djece oko vas, ja to ne bih mogla. Sasvim sigurno da ste i vi razmišljali o tome da ćete jednog dana imati šestor ili više djece, ne biste se osjećali spremnim, niti biste znali što vas sve očekuje. Međutim, evo, s Bogom to nekako ipak drugačije izgleda. Ja često, baš ovo što ste vi rekli, i to je obično tako, da mi priđe majka druga od neke od moje djece ili u školi ili u vrtiću ili neka druga sa posla i uvijek tako kao ja se tebi divim. Kao ja to ne bi mogla. A ja njoj uvijek kažem, gledaj, sa prvim djetetom, ono, jedva bi stigla ručak skuhati. Kuća mi nikad ne bi bila uredna onako kako se... Znači, nisam bila sposobna, ali sa svakim djetetom kao da i sposobnost raste. I zapravo naša sposobnost uopće da volimo tu djecu i da možemo davati sebe za djecu. Znači, sposobnost sa svakim djetetom je sve više i više rasla. Znači, nikad preko noći neko ne dobije šestero djece ili nešto tome slično, nego nekako polako, jer to je i naš osoban rast u tom smislu sa tom djecom. Pa kažu zapravo da je dvoje nakon dvoje, da je kritično. Da je onda treće kritično, ali kad savlada se troje, onda se može sve. Ante, rekli ste mi uoči emisije da ste vas dvoje zapravo i mama i tata, dakle da imate obje uloge. Tako nekako ste izorganizirali život da radite oboje, o tome ćemo također govoriti, ali vi isto koristite svoje pravo da budete na porodiljnom dopustu, odnosno provodite jako puno vremena sa svojom djecom. Pa da, evo kažem, svaka obitelj ima te stvari drugačije riješene. Odnosno, kod nas je slučaj takav da od prvog dana, znači od kad smo dobili prvo dijete, oboje smo u radnom odnosu. Tako da naš život je pun nekih kombinacija. Znači svako daljnje dijete je nosilo neki svoj program. Tako da ja sam sada trenutno na pola radnog vremena. Supruga, nakon što je rodila šesto dijete, je na roditeljskom dopustu. Kažem, bilo je različitih perioda. Znači, bilo je perioda kada bi supruga zbog veće plaće, većih primanja, već nakon šest mjeseci od rođenja djeteta se vraćala raditi. Jer trenutno imamo takve zakone da supruga prvih šest mjeseci rodiljnog dopusta prima punu plaću, poslije ta naknada pada i onda bi se mi zamijenili praktički. Supruga bi išla raditi, a ja bi aktivirao roditeljski dopust. Znači, tada uopće ne bi radio, nego bi bio doma s djetetom. Dakle, zakonski postoji ta mogućnost. Nakon trećeg djeteta znamo da ima se pravo na 3 godine roditeljskog dopusta. Dakle, može se kombinirati tako da su zapravo i suprug i supruga na jednom vidu tog roditeljskog dopusta. Upravo sad, ovo zadnje razdoblje koje smo mi živjeli nakon šestog djeteta, supruga je, znači, Klara mala, najmanja je 21.7. napunila godinu dana i supruga je cijelo to vrijeme od rođenja na roditeljskom dopustu za Klaru, a ja trenutno koristim pola radnog vremena za, ja mislim, sad trenutno četvrto dijete. Ne znam, nije točno, još me ove tete u ovoj Klovićevoj znaju. Čak nekad i i one se pogube. Jer, kažem, mi kao roditelji, znači brojne djece, poslije trećeg djeteta svako to dijete nosi 3 godine roditeljskog dopusta, s tim da ako ja koristim rad na polovici radnog vremena, onda se to vrijeme dupla praktički. Tako da ako je nama ostalo tipa za četvrto dijete 2 godine, ja imam pravo biti 4 godine na pola radnog vremena. Odnosno, sve dok nam najmlađe dijete ne napuni 8 godina. Tako da u tom smislu je tu država napravila dobro. Mada još uvijek postoji, tu ima, prostor, naravno, za djelovanje. Postoji ogroman prostor. Tu zapravo postoji ogroman prostor za da vlada nešto da još dodatno napravi, zato što cilj svake obitelji, svakih roditelja, da budu što više zajedno sa djecom. Posebice kad su djeca manja i kad imaju više potrebe
svojih roditelja. Poslije kako oni odrastaju, onda su sve usmjereniji i otvoreniji prema drugima, pa roditelji na kraju služe kao nekakva sigurna luka, neko koji će biti u konačnici odgovoran za njih, usmjeravati ih i tako dalje. Ali u ključnom, zapravo u tim nekakvim ključnim razvojnim fazama, kad su oni još jako mali i kako stasaju, onda ja vjerujem da prisutnost roditelja za njihov život je prevažna. Da ih odgojimo i da prenesemo njima sve ono što smo i mi primili i od svojih roditelja i ono što smo primili i u crkvi. Jer su teška vremena, doista jesu, i puno teža nego kad smo i mi bili manji, a pogotovo što roditelji naši govore i kako su oni živjeli. Ima puno i teških situacija i opasnosti. Dobro, jest. Samo što ja nekako mislim da čovjek u svakom vremenu to vrijeme je najteže. Naši su roditelji i naše bake i djedovi puno teže materijalno žive. Dakle, ovaj luksus u kojem mi sad živimo, iako smo opet nezadovoljni, je njima bio nezamisliv. Ali htjela sam vas pitati, Kristina, evo, nakon 6 mjeseci odvojice od male bebe i vratiti se na posao. Kako ste, evo, to? Da. I to nije bio jedan put slučaj, nego više puta ste to je bili bilo na to prisiljeni? Znači, 2 puta je to bio slučaj. Sam se vratila na posao nakon tog 6. mjeseca djeteta. To je jako, jako teško. Vi zakonski, oprosti što vas prekidam, imate pravo i na stanke za dojenje. Jeste li to uspjeli koristiti? Jesam koristila. Znači, ja sam sve koristila što sam mogla da bi bila što više s djetetom. Ali sad jedna je stvar kada vi to dijete povjeravate svom suprugu. Jer moje osobno mišljenje, ja ne znam koliko će se drugi složiti, moje mišljenje da je za dijete jedan i drugi roditelj, bilo majka ili otac, ajmo reći jednako, kako bi rekla, jednako dobro i skrbi i daje i onaj osjećaj sigurnosti i sve sentimente, emocije koje dijete treba u toj dobi. Tako da meni nije sad bilo u tom smislu toliko teško da će dijete patiti zbog nečega ili da će njemu biti neki nedostatak. Više je to bilo mene kao majke, jer to sigurno nije, kako bi rekla, možda ni prirodno da dijete ostavljaš u toj dobi. Zbog tog osjećaja privrženosti. Na to pitanje, zato što, mislim, da se razumijemo, znači, broj jedan razlog zašto smo mi to radili bio novac. Mi u to vrijeme smo imali neki kredit za auto i tako. Međutim, sada ovo zadnje iskustvo koje smo imali sa 6. djetetom, supruga se nije vratila raditi nakon 6 mjeseci, iako su i na poslu nekako, odnosno mogla je to napraviti. Znači, njoj je pala primanja drastično nakon 6 mjeseci i to je opet bilo jedno novo iskustvo. Za nas, ok, taj kredit više nemamo, ali opet smo imali znatno manje nego prije i vidimo da smo preživjeli super. Mislim, preživjeli. Živjeli smo super ovih godinu dana. Tako da je i to za nas, ono, supruga je rekla isto u ovom dogovoru sa mnom, naravno, da se neće vraćati nakon 6. djeteta raditi istu stvar. Ja sam se složio, iako smo bili malo sumnjičavi kako će to ići, jer ćemo imati znatno manja primanja. Međutim, ono što su rekli i ovoj prijašnjoj emisiji, doista je Bog providio sve, tako da nam ništa ne fali. Evo, sad je dijete već godinu i par mjeseci, supruga će sad opet ići raditi, tako da, kažem, sve to jedan raz. Znači, da opet, da ponovimo, nismo neki specijalci, nismo neki super ljudi koji imamo odgovor na sve, nego isto tako učimo. Ali važno je ovo iskustvo zato što nam je, opet smo se kako osvjedočili da Bog proviđa, doista. To nije nikad ona obična, ona matematika koja se uči u školama, da je 2 + 2 = 4. Jer kad bi s tom matematikom išao kroz život, onda nikad ne bi bio ni sposoban ni u mogućnosti napraviti brojne stvari. A kamo li imati više djece. Tako da mi smo od početka nekako računali na Boga, jer Bog ne ostavlja. Znači, Bog je moj otac i otac moje djece i on je onaj koji se brine za nas. Tako da, hvala Bogu, mi od početka braka doista nikad nismo osjetili nikakvu niti oskudicu. Nego onako, uvijek imamo osjećaj da Bog uvijek otvori neka vrata. Uvijek. Jer sad baš ovo što Ante govori sa Klarom, znači zadnjim djetetom, ja sam rekla, Ante, gle, ja znači nakon bili gladni kruha. Znači, kruha gladni, ja se ne vraćam nakon 6 mjeseci.
Ona je navršila 6 mjeseci. Meni se otvorila prilika za jedan dodatni posao s porodiljnog. On je također uz ovaj posao koji radi isto imao nekakve dodatne aktivnosti i eto, zaradili smo baš onako dovoljno koliko nam je potrebno. Da obitelj uopće ne osjeti nikakvu promjenu u ovaj ugodnosti. Meni je jedan poznanik rekao, ja ću ti matematički dokazati da ja ne mogu imati treće dijete. On je to stvarno matematički lijepo prikazao. Pokazuje sve svoje rashode, sve svoje prihode, gdje mu sad fali, iako ima dvoje djece. Onda smo se mi smijali. Rekli smo, ok, ti matematički sad pokazuješ sadašnjost, ali budućnost ne možeš pokazati matematiku. Ne, mogu, pa imam stalna primanja i ja tu ne može ništa više doći sa strane. To je ta naša logika. Zato što mi kad razmišljamo i o onom čudesnom umnažanju kruha i ribe, mi mislimo kako je to samo priča koja je bila tada. Ali to Bog uistinu čini u našim životima. Evo i vi ste svjedoci i brojni bračni parovi. Ali Ante, htjela sam vas pitati kao muškarca. Kako ste se vi nosili s time da ste vi na porodiljnom, da vi ostajete? Ja znam da muževe često smeta, ali nekad si i sami pripišu taj priljev, da oni čuvaju djecu, a zapravo odgajaju jednako kao i majke. Kako ste se vi osjećali kao muž, kao tata koji evo sad umjesto mame je doma s djecom? Da, to je široka tema. Mislim, meni isto na poslu znaju reći, ajme jadna žena. Ono, kad kažeš ima 6 djece, ispada da je ona žena jadna doma sve rinta, ja sam neki ono harambaša koji samo prekriži noge ili nemam pojma kaj radi. Pa ono, mislim, bilo je svakakih komentara nekih, ali u principu meni je to bilo odlično iskustvo. Ok, bilo je nekad nekih krizi, patnji, Bože šta radiš, ono sam normalan svijet sada radi se, ali ono, bilo je zapravo i super perioda kada sam bio sretan. Ono sad, ujutro recimo djeca odu u školu, Kristina, na posao, ja sam ostanem s bebom doma. Znači, vani, ne znam, pada kiša, snijeg, mečava, zagrebačke gužve i sve, ja sam lijepo doma sa svojim djetetom, skuham se lijepo kavu, poslije stavim nešto za ručak, stavim juhu. Ja, znači, prije braka sam znao speći 2 jaja, to me mama naučila. Znači, ono, poslije sam polako počeo neke juhe kuhat, pa ono, djeci je dosadili su im sendviče koje sam radio, tako da sam polako sam počeo kuhat. Znači, i tako, ne znam, meni su sva ta razdoblja bila super, tako da ne vidim tu nešto. Uvijek je neka dinamika, nikad nije isto. Uvijek se nešto mijenja, uvijek je nešto različito i nikad nije dosadno. Kad govorimo o odgaju, evo vidim, Lucija ima 12, ne znam je li Filip sa svojih 10 već ušao u ovo predpubertetsko ili pubertetsko razdoblje. Kako se nosite s time? Znamo da koliko god evo, roditelji se nekako trudili čuvati sklad i ljubav i poštovanje unutar obitelji, kad dođe pubertet, on jednostavno sve poremeti. Kako se nosite s time kao roditelji? Uh-huh. Pa evo, mi smo sretni što smo u crkvi u jednoj zajednici, neokatekumenskoj zajednici, i gdje smo doista primili dosta pomoći kako odgajati svoju djecu. Doista pomoć. Tako da smo u toj zajednici dobili nešto što se zovu nedjeljne pohvale. I te nedjeljne pohvale su doista okosnica našeg obiteljskog života iz razloga što se nedjeljom okupimo za stolom uz Božju riječ. I onda čitamo nedjeljni časoslov, to jest nedjeljne psalme. Ante nakon toga otvori jedno evanđelje i onda razgovara sa djecom o onome što su čuli. Evo, da mogu imati nekakvu svoju povratnu informaciju na ono što su čuli, i to je zapravo mjesto gdje mi razgovaramo. Znači, tjedno, obavezno, ne znam, kroz sat, neka sat i po, razgovaramo sa svojom djecom, oni slušaju Božju riječ, imaju svoj odjek na to, a nakon toga onda govori o svojim problemima. Znači, prvo o onim problemima koje imaju u kući sa svojim mlađim bratom ili starijom sestrom ili tome slično, gdje se mi možemo svi za stolom izmiriti. Nakon toga imamo zagrljaj mira i s time završavamo. To bude dosta ozbiljno. Mislim, ja i supruga tada je prilika, znači, da ja kažem pred djecom, da i oni vide da nije sve tako savršeno niti u našem odnosu. Ono, kažem koje imam zamjerke na nju, šta me možda povrijedilo kroz taj dan, kroz taj tjedan, i ona meni, onda i djeca se otvore tu, onda oni kažu iskreno, to bude plača, suza, svega. Mislim, u početku je to bilo dosta kaotično jer je bilo teško. Uvijek je neko dijete malo koje smeta. Znači, naša djeca nisu nikakvi anđeli. Znači, oni su dosta ono, živa djeca, tako da je tu bilo svega, ne znam, bacanja križa, ne znam, cvijeća, proljevanja, povlačenja stolnjaka i sve, ali hvala Bogu smo ustrajali u tome jer smo znali da je to nešto važno, nešto centralno.
i kažem, stvarno su te pohvale ono jedno blago koje smo mi primili od crkve, ono sami ne bi mogli doći na tu ideju. Ali ovo što isto Kristina rekla, cijela ta naša formacija koju živimo u toj zajednici je dosta usmjerena. Tako da smo puno, mi ovo isto ne bi mogli živjeti da nismo vidjeli druge, da je to moguće. Znači, brojni naši prijatelji imaju puno više djece od nas. Naši ti katehisti imaju 11 djece, ovi drugi imaju 10 djece. Tako da, ja sam još ko mlad, sada ne pričam previše o svojoj povijesti, ja sam imao dosta kaotičnu povijest. Ja do 20. godine sam išao nedjeljom na misu, ali nisam previše mario za te stvari. Živio sam dosta razvratno na jedan način kako danas mladi žive sa nekim porocima. Međutim, kada sam došao na te kateheze, onda sam vidio da je moguće tada taj bračni par koji nam je držao te kateheze, tada su imali 4 ili petero djece. Ona je bila jako mlada, sam mislio da ona još ide u srednju školu, ta katehistica. Tako da me to oduševilo na jedan način, vidio sam da je to moguće. I onda polako na tom putu sam vidio i druge parove koji imaju iste probleme, tako da već smo susjeli hrpu konkretnih situacija na koje se može naići mi kao roditelji u ovom odgoju djece. Tako da postoje neke stvari već oko kojih nema puno filozofije, koje već se zna da su stvari tako i tako. Kad govorimo o odlasku na misu, evo imate šestogodišnjaka, četverogodišnjakinju i jednogodišnjakinju. Mm-hmm. Kako to izgleda? Evo, vjerujem da su ovi stariji već nekako znaju. Ovu najmanju ostavljamo na čuvanje. Znači, ona je dosta živahna, pogotovo sad u ovoj dobi, samo hoda. To je najmanje hoda. Penje se, istražuje prostor, onda je i glasnija i to je premalo dijete da bi objasnio da je sad vrijeme da mora biti tiho. Jer stvar je i nas da mi možemo sudjelovati aktivno na misiji i stvar je i drugih ljudi da i oni također mogu sudjelovati na misiji, a ne da im neko malo dijete svraća na taj način pažnju. Ali ovi drugi su super. Mislim, na početku nije bilo lako, kad su oni bili manje. Onda smo mislili smo odustaćemo, nećemo ih vojiti ili vojit ćemo ih kad malo naraste. Toliko je bilo frustracija. Nekad je bilo doista ono takvih frustracija da sam rekla, gle Ante, ono, nema smisla, ti idi sad, ja ću, ne znam, poslije i tome slično. Međutim, to je sve stvar navike. I kod djece. Znači, možda prvi put, drugi put, ma i deseti put će biti ovako ili onako, ali ako su roditelji dovoljno ustrajni i naravno to ide uz stasanjem djeteta i njegove zrelosti, oni su sve bolji i bolji. I vide i druge da sjede, da slušaju i tako dalje. Da, najvažnije je da oni vide isto i da drugi idu. Tako. Dobro, mi kažem opet da se vratim, ne bi ni ti htio previše pričati o tom nekom ekumenskom putu, ali je možda važno reći da mi praktički idemo na dvije nedeljne mise. Odnosno, mi u zajednici subotom uvečer imamo nedeljnu euharistiju sa nedeljnim čitanjima i onda nedjelju idemo na pučku misu. Tako da naša djeca, zato i ne vodimo ovu najmanju, jer je to ipak malo intimnija atmosfera i onda bi radila bi baš buku, jer je tamo možda 50 ljudi. Ali ono što je zanimljivo kod tih subotnih euharistija, da tamo dođu sve obitelji sa tom drugom malom djecom i onda djeca imaju ono povlašteno mjesto gdje sjede napred u tim prvim redovima. I čak mi na toj euharistiji, nakon što završi služba čitanja, onda djeca, nekoliko njih, dvoje ili troje, imaju to vrijeme kada oni mogu reći odjek na Božju riječ. I to je dosta važno, jer i oni vide da ta Božja riječ je nešto živo, da je to nešto za njih, za njihovu konkretnu situaciju u životu. Znači, tipa, ne znam, evo sad je bila prošlu nedjelju ovo evanđelje, ova sva čitanja iz knjige Siraha i ovo o oproštenju, koliko puta da oprostimo. Tako da, djeci je to bilo super. Ja sam upravo taj u zajednici koji njih pita što ste čuli i oni vrlo iskreno i duboko odgovaraju na tu riječ, jer oni se s tim susreću svaki dan, da ga jedan brat maltretira 7 dnevno i da on njemu mora 7 dnevno reći, odnosno prihvatiti njegovo oproštenje. Tako da, evo, to je isto vrlo važno da se oni
susretnu s tom Božjom riječi. Iako oni često negoduju, ma zašto moramo ići na Euharistiju, zašto idemo na dvije Euharistije, zašto ovo, zašto ono, ali evo, vidim da sad već polako shvaćaju koliko je to važno. Na kraju krajeva vide i nas, ja i Kristina smo uvijek iskreni pred njima i kažemo, gleda, nije bilo Boga i Božjeg zahvata u našem životu, tko zna, možda bi se i rastali, jer oni vide isto da mnogi prijatelji u školi, u vrtiću, nažalost, tu djeca rastavljenih roditelja. I mi uvijek njima kažemo, mi nismo bolji od ovih ljudi. Evo, tako da nas Bog nije susreo i mi njega, možda bi se i ovo dogodilo nama. Evo, ne bi imali to blago da se pomirimo, da budemo iskreni, nego bi možda ja bježao u neke svoje stvari, neke svoje poruke, kako danas ljudi žive. Znači, svako živi neki svoj život i svi ovi ljudi imaju dobru namjeru. Mi uvijek djeci kažemo, ma nisu ljudi krivi. Evo, mi kao vjernici vjerujemo da kako postoji Bog, postoji ovaj đavao koji jednostavno čovjeka prevari, koji mu pokaže jednu drugu stvarnost, tako da evo da sad dobro, samo reći ću ovo, dakle kažu da je put u pakao popločen dobrim namjerama, sasvim sigurno čovjek nekad krene dobro, ali ako je s Bogom, on shvati da to nije ispravan put, Bog nam zato i daje priliku da se vratimo. Dakle, nije baš da smo skroz lišeni odgovornosti, ali htjela sam reći ovo, Ante je spomenuo, dakle prvo djeca gledaju roditelje, ako roditeljima misa ništa ne znači, neće značiti ništa i djeci. A drugo, potpuno razumijem vaše frustracije. Mnogi su roditelji i odustali voditi djecu zbog pogleda drugih, zbog toga što su ih drugi osuđili, pa kakvi ste vi to roditelji, pa nemojte voditi djecu da ne smetaju drugima. Međutim, opet jedna druga stvarnost, a to je da djeca koja na izgled izgledaju kao da ništa ne razumiju na misi, opet primaju milost te mise. Dakle, u nekim nevjerojatnim situacijama, evo stvarno sam čula svjedočanstva, dakle da djeca nešto kažu što im se usjeklo, a da roditelj nije uopće imao osjećaj da to dijete prisustvuje na misi. Ma vi ne bi vjerovali kako djeca dobro slušaju i dobro čuju. I kako su u odnosu sa onim što su. Mi često sjedimo, slušamo, možda ne razmišljamo ono što smo čuli. Djeca to stvarno sa cijelim svojim bićem i slušaju, ako ne razumiju nešto i pitaju. I što je najbolje, uvijek imaju potrebu dati odgovor na tu riječ. Ja sam to milion puta vidjela svoje djece da bi samo ovako stala i gledala i ono, ne mogu vjerovati. Ne mogu vjerovati da jedno tako malo biće, mali čovjek, može tako nešto duboko reći. I nešto što ima veze sa njegovim životom. Ne ono, trebali bi, morali bi, oni tamo, ne znam. Nego ono, baš da riječ povezuju sa svojom konkretnom nekakvom stvarnošću. Mi smo često baš konkretne primjere slušali kod svoje djece, ne znam, tipa da bi se Filip ispričao Marku, ajmo prosti, kao jučer sam ti ugasio kompjuter dok si igrao, zašto sam bio ljubomoran što ti igraš, pa sam ti htio napakostiti, kao prosti mi. Ili nekakve takve, znači vrlo, vrlo konkretno čuju tu riječ. Ne nešto da ostane na nekakvoj generalnoj općoj razini, negdje u nebesima, nego da je doista slušaju. I meni je bilo zanimljivo, neku večer se baš to dogodilo, prije spavanja imamo onu malu Bibliju, znači u pričama, i ja sam njima čitala dvi, tri pričice prije spavanja. I oni su odmah počeli, čim su to čuli, odmah su počeli razgovarati o toj riječi. Znači, čim su čuli Božju riječ kroz te priče, odmah su imali potrebu nešto reći o tome, pitati ili tako sam ja, ne znam, jučer u razredu ili i tome slično. I ne znam, mene kao roditelja, kad to gledam, ja sam onda najsretnija. Doista. Da, to je zapravo prekrasna ta spoznaja da nismo sami u tom poslu koji nam je povjeren, toj službi, nego da je Bog. Ante, da se bojite jednog dana kad vam djeca malo odrastu, kad možda evo, ova iskušenja ovoga svijeta budu prejaka, pa vam kažu, pa i ti si tata tako živio, zašto ne bih i ja, moram to proći ili tako dalje. Odnosno, razmišljate li možda nekad da vaša iskrenost i otvorenost u smislu svjedočenja svega iskreno što je bilo, naravno koliko oni mogu prihvatiti, da će vam se to možda jednom obiti o glavu. I koliko uopće treba biti iskren s djecom? Znam da tu isto ne postoji univerzalan recept. Da, tu nema isto sigurno nekog pravila. Pa ja u principu ne znam kako će to ići. Jedan je znao reći, prije braka sam imao
pet načina kako ću odgajati djecu. Sad imam petero djece i nemam više ni jedan način. Tako da, dobro, kažem, malo sam spomenuo tu svoju povijest. Mislim, ovo što sam rekao da sam živio svakako, prije svega sam kušao grijeh. I onda ono što ja imam iskustvo u svom životu, da je grijeh nešto što razara, što ne da je nešto dobro. Znači, to je danas jedna velika zamka, mladi misle da i takvi smo, to nema čak niti veze s vjerom, nego čak i uvijek je nekako zabranjeno slađe. I onda mnogi padnu u tu zamku. Tako da ja sam iskusio da je to razaralo moj život. I ja vjerujem da će mi djeca vjerovati kada im kažem, ne zato što bi tata volio da netko ne pije, ne drogira se, ne živi neuredno ili tako, nego mogu direktno reći plodove. Na kraju krajeva, ja mislim da mladi su dosta pametni i danas mlad čovjek može jasno vidjeti razliku kako se osjeća kada dođe doma u nedjelju u 5-6 ujutro i kako se osjeća kad se probudi sutra dan u 5 popodne, kad si sjeti što je sve radio to večer vani i kako se osjeća kad iziđe s jedne euharistije, kada čuje svoju riječ. Tako da, ne bih rekao da treba sve proći, nego jednostavno treba osluškivati sebe, svoje srce i onda ćeš vidjet ćeš da nisi zadovoljan. Imaćeš, mislim, iskustvo grijeha imamo svi, jel' tako? Znači, sad Duh Sveti je taj koji ti na jedan način te opominje polako u životu. Kaže, gle, nemoj ići tamo. Kako si se osjećao tada kada si radio te stvari? Evo, idi ovdje. Iako nam se ovaj neki put čini kao da je teško ići za Bogom, kao da Bog puno zahtjeva. To je ta opet jedna zamka. Znači, Bog od mene ništa nije zahtjevao. Bog će uvijek uzeti nekog drugoga. Ako neću ja vršiti njegovu volju, Bog će uzeti nekog drugog. Tako da, kažem, ali što se tiče tog samog odgoja djece, kažem, imamo to vrijeme u obitelji kada doista, djeca gledaju ono što ti živiš, a ne ono što ti govoriš. Znači, ti njima možeš pričati filozofiju kako bi trebao on živjeti, kako sam ja živio, to je sve ne. On gleda konkretno kako se ja odnosim prema ženi, kako se odnosim prema novcu, prema poslu, prema politici, prema sportu, prema svemu. I djecu ne možemo varati. Znači, oni vide nas, oni nas poznaju. Tako da mislim da je već dovoljno ono, Židovi kažu da je najvažnija stvar jednog Židova prenesti vjeru djetetu, da je sve drugo nebitno. Tako i ja nekako razmišljam, iako nisam Židov, tako da je najvažnija stvar u životu prenesti vjeru djetetu, da dijete se ima na ono, osloniti na Boga. Sve drugo je nebitno. Mi ćemo, meni se sviđa Papa Franjo kako je jednom rekao s obzirom na odgoj djece, rekao je mi ćemo dati sve od sebe, a kasnije možemo moliti Boga milost da gledamo svoje promašaje. Jer mi roditelji smo puni svakakvih planova da bi neki roditelji čak ono žele sebe ostvariti preko djeteta, pa ne znam, navežu dijete da dijete još sa 50 godina kad ima mali zove moja mama i tako. Znači, mislim da je to najvažnije, da djeca traže Boga, da otkriju svoj poziv. Jer ako mi živimo jedno ozbiljno kršćanstvo, najvažnija stvar u njegovom životu je otkriti pozive. Tako da, danas je to isto možda malo čudno. Mi imamo to iskustvo da su iz mnogih obitelji i iz tih naših zajednica djeca otkrili svećenički poziv cure, redovnički poziv, poziv na braku je isto tako jednako vrijedan kao i ovaj svaki drugi. Tako da, mislim da, ono, da su to neke... Da, ali zapravo ovo što ste rekli, mi imamo potrebu tu neku u nama iskonsku da naša djeca naše ambicije ostvaruju zato što ih doživljavamo da su naša. A ova naša kršćanska perspektiva je jedna drugačija perspektiva. Da. Dakle, djeca nisu naša, djeca su naš dar, odnosno dar nama. Mi ih primamo otvorenih ruku, ali djeca su Božje, posebne jedinke. Dakle, imaju svoj neki put koji im je Bog zamislio. Meni znaju na poslu, je često, ma lako je sad kad su mali. Dovoljno ih je nahraniti, u školu, vrtić, ali vidit ćeš kasnije. Kao da ja sam taj koji mora upravljati životom svakih pojedinih šest. Ja da to imam u glavi, ja bi već bio na psihijatriji. Znači, ja vjerujem da će Bog, kako je mene vodio, tako će voditi i njih. Pa uopće nemamo neka očekivanja da sad, ne znam, svi završe fakultete, da svi budu, ne znam, doktori, arhitekti, nemam pojma što.
Tako da svejedno je učimo i da je svako zanimanje vrijedno, znači ono nije praktički onaj život za posao, nego je posao za život. Nešto ćeš već raditi, dobit ćeš neke novce, sve to nebitno je. Bitno je da čovjek u dubini sebe susretne Boga. Ja mislim, mislim to je najvažnije. Mi sad možemo pričati tu o svemu, o ne znam kako funkcionirati brojne obitelji, koliko imati djece. Mislim da je to sve nebitno, jer ako nema one polazišne točke, ako se čovjek ozbiljno ne susretne s Bogom, s Božjom ljubavi, sve drugo je uzaludno. Znači, mislim da je to najvažnije. E, to je ono što je mene pokrenulo u životu. Ja sam više puta čuo na nekoj filozofskoj razini ili, ne znam, pročito u tisuću knjiga da je Bog ljubav, da me Bog... Ali nikad to nisam čuo u dubini svoga srca. I onda, kažem, tako sa jedno 20 godina, ovak se čini neka obična iza Bog te ljubi tako kakav jesi. Međutim, to je mene na jedan način pokrenulo, jer u toj dobi sam se dosta osjećao izgubljeno, usamljeno i sve. I onda, kažem, to je taj bio Božji nekako doticaj mog života, gdje je moj život počeo dobivati jednu skroz drugu dimenziju. Ali kažem, to je opet Božji dar. Ja ne znam, to je za mene jedno otajstvo. Iako postoje tu i uvijek naš pristanak na tu Božju volju, ali za mene je to i dalje jedno otajstvo. Tako da mi Bog ne da da se uzoholim, da na jedan način se ufuravam da sam, ne znam. Ne bih voljela, približavamo se kraju naše emisije, da ne dotaknemo i onu važnu stavku. To svakako bi voljela naglašavati u obiteljima koliko je bračna ljubav također polje djelovanja, odnosno koliko na bračnoj ljubavi također treba raditi i truditi se i ulagati. Evo, imate 6 djece, ponekad je možda teško naći vrijeme gdje ste samo vas dvoje. Kako to uspijevate? Kako se s tim borite u životu, Kristina? Naći vrijeme baš za vas i Antu. Da, ovo ste baš dobro rekli, zato što ovo što Ante više puta spomenuo, djeca uvijek gledaju nas kao roditelje. I ono što primaju o braku, primit će prema onome što gledaju kod mene i Ante. Znači, mi nemamo vremena uopće od jutra do navečer, ali mi kao nekakav momak i djevojka uvijek nađemo neko vrijeme i na tjednoj bazi kad pozovemo babysittericu, čuvaricu ili tome slično, i onda neka zajedno odemo na piće. Posebice i kad trebamo neke i važne stvari odrazgovarati, više puta odemo sami negdje da možemo jednostavno razgovarati. Baš to, jer u braku je prevažno odvojiti to vrijeme za bračni par, da se ta bliskost i ta ljubav uvijek iznova zaljeva. I sa pažnjom, i sa izdvajanjem vremena i tome slično. U ovoj nekakvoj dnevnoj rutini, puno obaveza i stvari, doista se ne stignemo baš poloviti, ali zato kažem, uvijek nastavimo izdvojiti vrijeme kad smo nas dvoje sami. Ili nekad jednostavno djecu odrežemo. Ono, sad ne možete dolaziti. Znači, sad, od ovog trenutka, ne znam, tata i mama piju kavu ili tata, mama rade ovo. Oni dođu, naravno. Ne, stop, ne može. Mogu pitati, ne možeš. Znači, ne možeš. Ali to smo dosta rano osjestili. Nismo to na početku braka si osjestili, nego si došao u jednu fazu kad si vidio malo da se odnos udaljio, ne zato što si to htio ili da su se osjećaji smanjili ili bilo što drugo, nego jednostavno vidiš da svaki odnos ima svoje potrebe. Možete li reći nakon 12 godina braka, 6 djece, da jednom drugačijom, intenzivnijom ljubavlju ljubite svog supruga? Da, mogu. Ali ja vam mogu reći još jednu stvar. Ja često čujem kod mladih kao da je brak samo papir. To je nešto što potpiše, što je papir. Evo, ja doista imam osobno iskustvo da to nije tako. Ja kad sam se udala za Antu, ja kad sam njega vidjela kao svog supruga, ne više kao svog zaručnika, ja sam njega drugačije gledala. Sa jednim drugačijim pogledom, sa jednim drugačijim poštovanjem. Ja vama to ne mogu opisati. I naravno da onda to i sa svime što smo mi prošli. Bilo je tu raznih situacija. I boleština svakojakih. Imali smo i preseljenje iz jednog grada u drugi grad. Imali smo i različite poslove. Mislim, bilo je to puno životnih situacija koje prođeš zajedno, gdje se oslanjaš jedan na drugoga i gdje taj odnos naravno nije isti, da je drugačiji, da je onako narastao ono skroz.
Ali najvažnije je to da se uvijek možeš osloniti jedan na drugoga. Vjerujem da biste vi, Ante, isto rekli za svoju suprugu da je na drugačiji način gledate i da kroz sve ovo što ste prošli da je zapravo još više ljubite nego na početku braka. Jesam li upravo? Pa je. Da, ja isto često znam reći da puno više djeca i taj tempo života odgoji nas nego što mi odgojimo djecu. Isto je prilika da možeš vidjeti tko si. Da si nekad ljen, da ti se nekad ne da. Tako da, dobro, mi kažem imamo tu sreću. Mi smo isto ujedno i u toj zajednici smo katehisti, odnosno imamo prilike barem dva puta godišnje otići na jedan susret, rekli bismo jednu duhovnu obnovu koja traje cijeli vikend. Tako da je već to jedan period kada mi odemo sami bez djece na jedan vikend u jedan hotel, tako da najčešće imamo tako jer nas bude puno. I tada, kažem, mnogi roditelji isto zaziru od tog ostavljanja djece. Jer uvijek imaju neki strah kako će jedna djeca bez mene, kako će s bakom, kako će sa čuvaricom. Kažem, kao što je Kristina rekla, mi to činimo već od prvog djeteta praktički. Svake godine odemo barem 2 do 3 puta na tako nešto. I djeca su naša presretna na jedan način. Jer znaju da roditelji su sami. Jer i oni vide koliko je nama teško s njima. Nekad, vrlo često oni se znaju i ispričati pa mama je tata, pa mama je teško, pa nas 6, pa zašto ste baš imali toliko puno nas 6? Onda kažemo, dobro, ko, od njih 6 sada, koga bi volio da nema? I onda oni stanu, pa nikog ne bi volio da ima. Tako da, kažem, to je već jedna prilika i djeca budu sretna. Znači, mi nemamo neku konstantnu pomoć. Moji roditelji su više od pola godine na moru, njezini žive na moru, ali kažem, unutar te zajednice imamo par žena koje nam dosta pomažu. Imamo jednu susjedu, jednu mladu djevojku isto koja nam pomaže. Tako da djeca se na jedan način vesele kada mi idemo, uvijek pitaju ko će doći, ko će nas čuvati, kad će ti ići, ajde, odite, vi bit će sve dobro i tako. Dobro, kažem, i oni imaju jednu slobodu kad nisu non-stop s vama i to njima jedno posebno iskustvo. Ja bih samo dodala, oprostite, ako mogu za kraj, ja mislim da je djeci najvažnije u životu u ovoj dobi, da vidi da se roditelji vole. Jer mi ono tko jesmo i ono što nama daje smisao našem životu, da nas Bog ljubi. Mi možemo misliti da je to neka karijera, da je to neki izgled, ne znam što. Ali u biti ono što stvarno nama daje taj osjećaj smisla, što uopće i postojimo i da možemo biti sretni, je činjenica da nas Bog ljubi. I ovaj roditelji i njihov brak je jedan zemaljski zapravo izraz i te ljubavi. Jer djeca, njihov bitak, to jest njihov smisao, također dolazi od toga da se roditelji vole. Tako da su oni jako osjetljivi na to. I to im je zapravo i najvažnije. Ne nikakve nove tenisice, ne znam kakve aktivnosti, ne znam što. Ja vidim po svojoj djeci da su oni najsretnija, nekako i najmirnija kad vide da je između mene i Ante sve u redu. Evo, da je sve dobro. Od srca vam hvala na tom poticaju. Mislim da je to baš bilo važno da se naglasi. I hvala vam što ste bili gosti emisije In Familia Day. Hvala vam na pozivu. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Uvijek mi tih nekoliko minuta prebrzo prođe. Još ima puno tema o kojima bih voljela porazgovarati sa našim gostima. Međutim, evo, bit će prilike u nekoj drugoj emisiji. U svakom slučaju, ono što bih voljela nekako, s čime bih voljela zaključiti, jest razgovarala sam s mnogim ljudima koji su prošli 50-u, 60-u, koji su ostvarili zavidne karijere, ali su evo, ostali sa jedno ili dvoje djece. I jedino zbog čega su se kajali jest to što se nisu više otvorili životu. Pa nekako evo i ova kalkulacija koju je Ante spomenuo, naša matematička nije ista kao i Božja i Bog uvijek blagoslovi našu otvorenost životu. Pa evo uistinu želim da možemo otvoriti srca za sve ono prekrasno što nam je Bog pripremio. Hvala vam što ste bili s nama. Nadam se da se vidimo i nedjelje 8. listopada. Do tada neka vas prati Božji blagoslov, vas i vašu obitelj i doviđenja.